Borba za trofej Snježnog kralja održala se u još bučnim i veselijem tonu od Snježne kraljice. Čak 20.000 gledatelja došlo je podržati Ivicu Kostelića, a da je drugo mjesto na postolju izniman uspjeh, kazao je zagrebački gradonačelnik Milan Bandić. Hvala svima, Ivica kao da je pobjedio. Drugo mjesto kao da je pobjedio. Prekrasno, sve super. Vidimo se iduće godine. Član gradskog poglavarstva za obrazovanje, kulturu i sport Duško Ljuština također je pohvalio cijeli spektakl. Zagreb si ne može poželiti bolju reklamu u svijetu. Uz nesustavni grad, žestoki navijači zabavili su se uz zvukove Telefon Blues benda te nezamjenjivog Davora Gopca i Psihomodo Pop, čak i na 10 stupnjeva ispod Ništice. U humanitarnoj utrci skijaških legendi slavila je Slovenka Urška Hrovat, dok nam se njena sunarodnjakinja Špela Pretnar požalila zbog zaleđene staze. Je teško je ledeno, pa nismo mi već navajeni po takih progah smučati. O atmosferi na tribinama Špela imala samo pohvalne riječi. Enkratno, zelo lepa tekma, najlepša v svetovnem pokalu, res lahko rečem, super organizirana, od tega, kako je za novinarje poskrbljeno, do tukaj vzgorej, proga je sploh čudovita, super vse, publika vse. Iako je legendarni Ingemar Stenmark izgubio u utrci, nije bio razočaran jer je trenirao svega jedan dan, a o Zagrebu nam je rekao. Yeah, it's a nice city and the ski area is so close to the city, which is good. And I was surprised that it's still so cold up here. And all those people who came to watch you. Yeah. And all your voice. It's a very good atmosphere. Svjetla fenomenalnog spektakla polako su se ugasila, a Sljeme je utonulo u san do sljedeće godine.